Štovana gospođo dopredsjednice, kolega Pupovac, mogu vam reći da ste me danas iznenadili, a i nekako i začudili, i ne mogu razumjeti vašu neopreznost u smislu izjava, jer mi je onda ova današnja vaša izjava baca jednu sumnju na sve ono što sad do sada i mislio o vama i kako ste svi prezentirali. Vi ste rekli doslovno, doslovno ste rekli, jedna stranka, misleći na HDZ, jer ste valjda opsjednuti HDZ-om, može doći na vlast, ali neće imati Hrvatsku. Hrvatsku imamo. Imamo, gospodine Pupovac, Hrvatsku. Partija se s tim nije mogla pomiriti kad se glasao da li ćemo imati izaći vani. Hrvatska stvorena, oni dobro žive na vlasti, ok. Imamo Hrvatsku. Neki su se bunili protiv Hrvatske. Ni to nije pomoglo. Kao da ste amneziji 25 godina. Pa ne živimo mi ni u Kazahstanu, ni u Irskoj. Ovo je Hrvatska, ovo je Hrvatska i ništa drugo. Gdje vi živite? Kako to ne možete shvatiti da živite i vi u Hrvatskoj? Imamo, gospodine Pupovac, Hrvatsku. Žao mi je ako je vi ne želite. Žao mi je ako je nikad niste željeli. Žao mi je ako se ne osjećate dobro u njoj. Žao mi je ako je sustav vrijednosti koji u njoj vlada, pa i ravnopravnost svih nacionalnih manjina i tako dalje, ako vama ne odgovara. Žao mi je ako vam je dan loš i noć kratka i nemirna zbog toga. Ali je to činjenica. I to je jedan put, shvatite. Ali mi je žao, meni je sad žao, što vi mislite da je Hrvatska neravnopravna u Europskoj uniji. Hrvatska je ravnopravna u Europskoj uniji. Pitanje hrvatske politike, hrvatske političke elite, kako će ostvarivati tu svoju poziciju i ravnopravnost u Europskoj uniji. I ništa više. Današnja vlada loše stvari. Hvala lijepa, kolega. Primjer vanjske politike. Isteklo je vrijeme. Odgovor na repliku, Milorad Pupovac. Poštovani kolega Marasoviću, ja sam sa više strana čuo da ste vi bili izvrstan ravnatelj i izvrstan liječnik u bolnici. I što se mene tiče, meni je to dovoljno da vas poštujem. A sve ovo što ponekad čujem u Saboru je razlog da, ili da se nasmijem, jer mnogi koji su prije vas preuzeli tu vrstu načina govorenja su bili mnogo opasniji i mnogo manje simpatični. A vi ste mi, kao što rekoh u izlaganju, simpatičan čovjek sa svojim istupima. A sad pređimo na ozbiljnu stvar. Naravno da imamo Hrvatsku. Ali šta imamo u toj Hrvatskoj? Šta imamo od nje? Što dobivaju njezini građani od njih?